Ja jako puno radim s roditeljima djece s poteškoćama u razvoju diljem svijeta, online radimo i kad mi dođu roditelji sa izazovima djeteta, mi krenemo sa izazovima roditelja jer znam da roditeljima nije lako, znam da svaki roditelj želi najbolje za svoje dijete, želi povezanost, želi lakoću, želi radost. I danas nije sramota raditi s nekim ko će vas voditi na tom putu, to je najnormalnija stvar danas u svijetu. Znači, imati dijete s poteškoćama u razvoju veliki je izazov, ali na tom putu potrebna vam je podrška, potrebno vam je vodstvo. Pronađite osobu s kojom se osjećate ugodno, osobu koja će vas voditi na tom putu, olakšajte si, oboružajte se alatima, ima i ona druga strana. Nemojte to zaboraviti, nemojte da vam vrijeme prođe i da ste na istom mjestu čitavo to vrijeme ostali.